Sljepoća, odnosno oštećenje vida, težak je invaliditet koji zadire u sve segmente života pojedinca. Zbog fizičkih, digitalnih i društvenih prepreka, osobama s oštećenjem vida otežano je svakodnevno samostalno funkcioniranje i socijalno uključivanje. Svakodnevni su problemi slijepih i slabovidnih osoba gotovo nezamislivi onima koji vide. Zbog radova koji mi mijenjaju poznatu rutu, zbog skela, kanti ostavljenih na pločnicima, automobila koji su parkirani na pločnicima, kao i bicikala i drugih vozila, te rupa na cesti, nepovoljnih vremenskih uvjeta ili gužvi u pješačkim zonama i brojnih drugih prepreka u svakodnevici u kretanju, potrebna mi je pomoć videće osobe. Svaka dodatna podrška naravno zahtjeva i veće financijske troškove. Dok ljudi koji vide mogu samostalno obaviti shopping, meni zato obično treba videći pratitelj. Isto tako ne mogu kupovati ni preko interneta jer logično ne mogu vizualizirati slike, odnosno ono što je na fotografijama. I internetske stranice nisu baš uvijek najbolje prilagođene. Osim toga, dok videća populacija može najnormalnije sjesti u automobil i odvesti se do prvog shopping centra za slučaj da javni prijevoz nije dostupan, ja moram ili zvati taksi ili ovisiti o dobroj volji prijatelja i obitelji. I sad naravno ima tu još i hrpa drugih problema. To su sitnice koje ljudi bez oštećenja vida uglavnom uzimaju zdravo za gotovo, kao na primjer kad se ne vraćaju stvari na njihovo mjesto ili kad se ostave polutvorena vrata ili prozori ili kuhinjski elementi ili kod kuhanja kave, čišćenja prostora pa i šminkanja i uređivanja. Svi dodatni sadržaji i mogućnosti u lokalnoj zajednici nisu prilagođeni osobama s oštećenjem vida, poput odlazaka u kino, kazalište, bavljenja i praćenja sporta, odlazaka u prirodu i putovanja, kao i svih drugih sličnih aktivnosti. 20. Iz tih razloga su udruge slijepih važna karika u savladavanju prepreka i uključivanju u zajednicu. Više od 18.000 osoba s oštećenjem vida u Hrvatskoj treba okruženje u kojem biti slijep ne znači biti manje vrijedan, već samo različit. Da bi to postigli, ključno je osnaživati udruge osoba s oštećenjem vida u području pružanja socijalnih usluga, a posebice usluge videće pratnje, čime se izjednačavaju mogućnosti osoba s oštećenjem vida na području Republike Hrvatske i smanjuje njihova isključenost iz zajednice u kojoj žive.